The Pelješac Bridge, a key infrastructure project in Croatia, opened to traffic on Tuesday. The 2.4-kilometer-long bridge links the Croatian mainland with the Pelješac Peninsula of its southernmost Dubrovnik-Neretva county, bypassing a short strip of land belonging to Bosnia and Herzegovina. The cable-stayed bridge gives Croatia its long-awaited territorial continuity and travel convenience. Hrvatski građani, Hrvatice i Hrvati, mostovi su na prvom mjestu djela konkretnih ljudi. Talent, znanje, trud i hrabrost projektanata i graditelja najzaslužniji su za ljepotu koja će večeras bljesnuti pred našim očima u svom punom sjaju. I na tome im veliko hvala. Most je također spoj nezadržive ljudske težnje da se unaprijedi život, da se svlada prepreka. Pelješki most zauvijek će ostati monumentalni podsjetnik na odvažnost jednog naraštaja hrvatskih ljudi da dosegnemo dugo žuđanu obalu slobode. Ovaj je most na dobrobit svih ljudi, neovisno o naciji, vjeri, državljanstvu, socijalnom statusu, porijeklu, uvjerenjima. Ovo je povijesni dan za Hrvatsku. Obuzimaju me osjećaji radosti, ponosa i zahvalnosti. Ovo je projekt generacije, projekt ponosa. Ponosa zbog toga što smo dio generacije koja je ostvarila ovako veliki čin. Čin spajanja hrvatskog teritorija. Isto tako ovo je projekt koji nas je na fascinantan način povezao sa Kinom. A Chinese consortium led by the China Road and Bridge Corporation won the bid to build the Pelješac Bridge and its access roads in 2018. Construction of the bridge started in July 2018 and was completed on time.